vlak najvećom snagom jurnu i zabi se u snježni nanos. Trzaj prođe vlakom. Đacima u vagonu zastade dah. Priča temeljena na istinitom događaju. Pa zar ne vidite da smo se zabušili u snijeg? Priča o snazi zajedništva i iskušenjima prijateljstva. Samo brzo radite vani, što više mlatite rukama i nogama. Naprijed! Grabe male dječje ruke suhi i prhki snijeg i odbacuju ga da se sve praši. U jednom od najboljih dijela omiljenog dječjeg pisca Mate Lovraka, Vlak u snijegu. Čitajte na lektire.škole.hr. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Više informacija o EU fondovima možete naći na web stranicama Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije www.strukturnifondovi.hr. Sadržaj ovog materijala isključiva je odgovornost Hrvatske akademske i istraživačke mreže CARNET.